I pozdrav svima ljudi, evo nas pa na novom klipu. Gledajte ovo. Će biti ludo i nezaboravno. Obit ću ga, mamu mi jebem. Evo, da ću ga na pravcu obit. Bolji pravac na lugovima je. Ne mogu ga za 50 metara obit. A već me je ostavio je. Ali ne za dugo jer ga stižem i obilazim i jao moja poja prvi sam. Do sljedećeg klipa ljudi, pozdrav!